Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Lijep pozdrav, dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Na snagu je stupio zakon o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom. Cilj Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva poljoprivrede je zaštititi proizvođače od nekorektnih tretmana trgovaca i otkupljivača, odnosno urediti tržište i sankcionirati nepoštene trgovačke prakse u lancu opskrbe hranom. U Osijeku je održana konferencija o ruralnom razvoju uloga u lancu proizvodnje hrane. Sudjelovali su mnogi dionici iz agrara. Veliki, kako se čulo, muku muče s nedostatkom sirovine. Alternativa im je uvoz. Održanom konferencijom o tlu u Vukovarsko-srijemskoj županiji obilježen je Svjetski dan tla. Studeni i prosinac za Slavonce znači vrijeme svinjokolja. Mnogi su taj posao već obavili, neke tek čeka. Donosimo priču iz Virovitičkog kraja. Šećera, s naše njive. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera, za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nuspojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Na snagu je stupio zakon o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom. Cilj Vlade Republike Hrvatske i Ministarstva poljoprivrede je zaštititi proizvođače od nekorektnih tretmana trgovaca i otkupljivača, odnosno urediti tržište i sankcionirati nepoštene trgovačke prakse u lancu opskrbe hranom. Ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić vjeruje da će zakon pridonijeti novoj praksi i pravilima, te kako je istaknuo u konačnici poštenijoj trgovini i partnerstvu u odnosima između svih sudionika u tom procesu. O novom zakonu razgovarali smo telefonom s državnom tajnicom u Ministarstvu poljoprivrede Marijom Vučković. Cilj zakona je vrlo, vrlo jasan. Idemo reći što se njime želi postići. Zakonom se želi osigurati opstojnost najprije sektora hrane u Republici Hrvatskoj s obzirom na tijekove u posljednjim godinama pa i dulje od desetljeća, i zakonom se žele spriječiti sve nepoštene trgovačke prakse koje su se u lancu opskrbe hranom događale posljednjih godina i dulje. Utvrđena je lista nepoštenih trgovačkih praksi. Tako je. Znači, mi najprije određujemo obvezu sklapanja pisanog ugovora između dionika u lancu opskrbe hranom, pa je prema tome i nepostupanje po obveznim elementima takvog ugovora svakako nepoštena trgovačka praksa, a zatim definiramo i posebne nepoštene trgovačke prakse dodatno u odnosu na nepoštivanje ugovora i osnovnih elemenata ugovora, koje mogu dijelom biti različite u dijelu lanca koji se odnosi na odnos između primarnog proizvođača i otkupljivača i prerađivača, odnosno između dobavljača i trgovca. Kazne su vrlo rigorozne, pa tako najviša kazna koju je moguće izreći ako trgovac primjerice prodaje neki proizvod po cijeni nižoj od bilo koje nabavne cijene u nabavnom lancu tog proizvoda. Tako je. To se smatra posebno teškom povredom zakona o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom. I za prodaju robe ispod bilo koje nabavne cijene u nabavnom lancu određenog proizvoda ili robe može se dobiti kazna najviše do 5 milijuna kuna za pravnu osobu, odnosno do 2,5 milijuna kuna za fizičku osobu obrtnika. Ostale teške povrede ovog zakona mogu se maksimalno kazniti s 3,5 milijuna kuna za pravnu osobu, odnosno 1,5 milijuna kuna za fizičku osobu obrtnika. Zakon je naišao na golemu potporu u Hrvatskom saboru. Da, zakon je naišao na gotovo jednoglasnu podršku, nitko nije bio protiv, bilo je samo, evo mogu to ovdje reći, 5 suzdržanih saborskih zastupnika. On je stupio na snagu 7. prosinca.
svako novo postupanje, svaki novi odnos koji nastaje u lancu opskrbe hranom, poslovni odnos, mora se sklapati po ovom zakonu, s tim da za postojeće ugovore je predviđeno vrijeme prilagodbe do 31. ožujka 2018. godine. I radi se ugovorima koji se sklapaju i na godinu dana i smatramo primjerenim ovaj rok za sve adresate zakona da usklade svoje poslovanje sa zakonom. Agencija za zaštitu tržišnog natjecanja bit će nadležna za provođenje ovoga zakona. Tako je, riječ je o pravnoj osobi s javnim ovlastima koja ima vrlo vrijedno iskustvo u rješavanju problematike zaštite tržišnog natjecanja, što se smatra bliskom materijom ovom zakonu. Ima stručnjake koji imaju iskustvo u ekonomskim i pravnim analizama. Sudjelovali su vrlo aktivno u izradi zakona i na tome im zahvaljujemo, a istovremeno reguliranje ugovorno kaznenih mjera i provedba postupka preko agencija, ne preko sudova, učinit će ovaj zakon, ovaj će zakon napraviti učinkovitijim i provedivim, spriječit će zastare postupaka i slično. Kada je riječ o zakonu o trgovini, tu se ovaj zakon razlikuje od zakona o trgovini, što dionici lanca nisu samo trgovci. Tako je, zakon o trgovini praktički spominje pitanje prodaje ispod nabavne cijene između trgovaca. Mi ovdje reguliramo odnose u cijelom lancu opskrbe hranom, primarni proizvođač ili dobavljač, otkupljivač, prerađivač i trgovac. I to je razlika odnosu na zakon o trgovini, a ovaj se zakon naravno bavi hranom, svim onim što ulazi u definiciji hrane po nadležnim preuzetim uredbama Europske unije. Zakon o trgovini naravno regulira puno toga više i ne bavi se nepoštenim trgovačkim praksama u lancu opskrbe hranom na ovako detaljan način u svakom slučaju. U Osijeku je održana konferencija o ruralnom razvoju, uloga u lancu proizvodnje hrane. Sudjelovali su mnogi dionici iz agrara. Veliki, kako se čulo, muku muče s nedostatkom sirovine, te im je alternativa uvoz sirovine. Oni drugi pak, manji, probleme imaju na svakom koraku svoga rada, pa čak i s nerazminiranim poljoprivrednim površinama. Rješenje problema u hrvatskoj poljoprivredi ministar Tomislav Tolušić vidi u programu ruralnog razvoja, koji iznosi 2,4 milijarde eura. Obećao je povlačenje novca u cijelosti i prije 2020. godine. Okupila je tema konferencije ruralnog razvoja mnoštvo dionika iz sektora poljoprivrede, predstavnike otkupljivača, obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava i struku, koja upozorava na sve veći nedostatak sirovine s važnim ciljem povezivanja domaće proizvodnje i prehrambene industrije. U političkoj razini to je pokazivanje primjerima kako je moguće povezati domaću proizvodnju i domaću prehrambenu industriju, jer mislimo da je izvoz zapravo rješenje većine hrvatskih gospodarskih problema, a onda unutar toga bolje je da hrvatski proizvodi poljoprivredni završe u izvozu nego da pokušavamo ih zaštititi od inozemne konkurencije, što se ne uspjeva. U povezivanju domaće i prehrambene industrije probleme imaju i otkupljivači i proizvođači. Najveća hrvatska prehrambena industrija muku muči s nedovoljnom količinom sirovine za preradu. Naš osnovni problem je osigurati dovoljne količine gotovih proizvoda u momentu kada nama to najviše treba za proizvodnju samu. Ono što se događa u zadnje vrijeme, Podravka je shvatila taj problem koji se iz godine u godinu pojavljuje, a to je nedostatak sirovina u ključnom momentu, i taj moment smo pokušali prevazići na način da smo pomaknuli sezonu prirade, povećali smo broj OPG-ova s kojima surađujemo, inicirali smo razvoj vlastitih sjetvenih kultura, na kraju krajeva i iz tih sjetvenih kultura izašli su plodoredi koje mogu naši proizvođači, primarni proizvođači pokriti i na efikasan način napraviti svoju primarnu proizvodnju. Mi otkupljujemo godišnje 12.000 tona rajčice u Istri, otkupljujemo 4.000 tona paprike u Slavoniji i u Podravini, otkupljujemo kompletnu godišnju količinu 100% potreba za graškom napravimo na domaćim, na svojim poljima, tako da mi kao integrator proizvodnje već dobrim dijelom
dijelu smo prisutni, no međutim potrebe naših tržišta, konkretno mogu reći za rajčicu, su puno veća, a mi moramo dići to na nekakvih 25.000 tona, što je nekakav naš zadatak u narednom razdoblju, da na području Istre, Slavonije, Podravine dođemo do tih količina koje bi zadovoljale 100% našu potrebu i ne bi bili morali primorani biti kupovati strane sirovine. Najveća prehrambena industrija u Hrvatskoj jamči otkup svih sirovina koje proizvođači proizvedu, a s druge strane potiče proizvodnju i to kupovinom sadnog materijala. Sve to pokazuje suradnju između otkupljivača i prerađivača. Alternativa je uvoz i, nažalost, Podravka je u ranijim godinama bila primorana uvoziti iz okolnih zemalja u susjedstvu kako bi zadovoljila potrebe svojih tržišta na koje izvozi, jer mi ne zadovoljavamo samo potrebe hrvatskog, nego i ostalih naših vanjskih tržišta. Doskočili su problemu te su nedavno izradili dugoročnu strategiju kojom bi u naredne 2 godine 100% sirovina u tvornicu dolazilo s hrvatskih polja. Problemi s povrćem, no ne i sa slatkišima, od kojih prosperiraju šećerane, mlinarska industrija te trgovine u Hrvatskoj. Postoji jedan dio, naravno, sirovina koje ne uspijevaju u Hrvatskoj. Kakao kao ključna sirovina nije iz Hrvatske, ne uspijeva ovdje, tako da tu nemamo nekakvu temu vezanu s to. Međutim, brašno, šećer, kukuruzna krupica je sve domaće proizvodnje. Tu nemamo zaista problema. Naši dobavljači su uvijek iz Hrvatske, tako da to je sve već uhodano već niz godina. Jasno je da je konditorska industrija najvažniji potrošač šećera. Ajmo reći, znamo da imamo 3 šećerane u Hrvatskoj i vrlo je značajan, naravno, kupac. U brašnarskom biznisu, naravno, isto tako, za naše kekse i vafle koristimo svi zajedno velike količine brašna, tako da smo vrlo značajan kupac i siguran sam da su naši partneri zadovoljni sa suradnjom s nama. Poljoprivreda je i dalje daleko od idealnog. Ministar je u Osijeku poručio kako se poljoprivrednici moraju udružiti i zajedno krenuti za bolju, jaču, prosperitetniju poljoprivredu u Hrvatskoj, te da za to novca ne nedostaje, a da pri tome ozbiljno odluče što će proizvoditi. Danas imamo jednu paradoksalnu situaciju. Ne proizvodimo dovoljno, ali opet to što proizvodimo u određenom dijelu izvozimo. Kroz program ruralnog razvoja možemo napraviti puno, 2,4 milijarde eura, od čega smo raspisali natječaja za preko 50% vrijednosti, 30% ugovorili, 15% već do sad isplatili, novi natječaj, nove lakše procedure, brže povlačenje novaca i ono što ja mogu obećati poljoprivrednicima, ne do kraja 2020, nego puno prije ćemo zapravo potrošiti te novce. Ono što ja osobno mislim da bez udruživanja, bez proizvođačkih organizacija, nekakav ozbiljniji nastup na tržištu, kad govorimo o OPG-ovima, neće biti moguće. Prema tome, i za to imamo novce i samo želimo da naši proizvođači uspiju, da budu efikasniji, da budu konkurentniji i da svoje proizvode bolje prodaju i na hrvatskom, ali i na stranim tržištima. Domaći proizvođači nisu konkurentni i to nije nikakva novost. Muku muče s mnogim problemima. Osim što teško naplate svoj rad, problemi su i u nerazminiranim poljoprivrednim površinama. Baranjac Jozo Manić, ministra, je pak povukao za rukav. 20 puta sam u opasnosti s mojim familijom na njivama koje su prijašnje vlade to bože razminirali. To sve možemo provesti. Razminiravanje imamo sve. Dajte, molim vas, živimo stvarno na rubu. Uzo, to neko mora znati, ja to ne znam. Znači, evo, sad ja sam me tu uhvatio i dobro ćemo riješiti problem. Ali jedino znači, u vas još imam nade, znači, svi su me prevarili. Napišeš i znamo u čemu je problem, pa riješim. Dobro. A nije niko vidovit da bi ja znao šta treba riješiti ako mi niko ne znam. Više ne znam kom da se javim. Riješimo i ovako. Važi. Evo, hvala živiti. Koristio sam priliku da zamolim našeg ministra da za ova naša područja, tu gdje smo ratom stradali na liniji razdvajanja, još uvijek se pronalazi eksplozivnih sredstava. Evo, zadnji puta sam sin i ja skoro glavu izgubili. I to je crta razdvajanja između Bilja i Osijeka. U koliko mjeri to umanjuje onda učinkovitost našeg rada i proizvodnje? Pa, umanjuje iz toga razloga što to uvijek strah. Uvijek te strah, ima neki dijelova gdje još ne možemo ući u njive, a to bože je razminirano. I onda sve do jedno. A ko će ti onda doći sjesti u traktor kao radnik ili čuva svinje ili nešto, ili ići u šum po drva kad zna da je prošle godine onaj izgubio nogu, prije 2 godine onaj poginuo. Ja nedavno onaj našao, a table svoje, jel? Razminirano, nije razminirano, je bim bom ban non stop igraš. Eto, samo sam to ti osnovno. Naše gospodarstvo proizvodimo 130 hektara, obrađujemo ekološke poljoprivrede i evo borimo se, borba s korovima, sa svima, ali evo, truda, muke ulažemo, dajemo i uzgajamo i autohtonu pasminu fajferica i želimo to proširiti, ali fali zemlje.
Strateška razina ruralnog razvoja je pak izrada strategije razvoja do 2030. godine, koja mora biti napisana u sljedeće 2 godine. Budući da to nužno traži Europska komisija, ukoliko se ne napravi, nema pristupa fondovima za razvoj poljoprivrede u Hrvatskoj. Održanom konferencijom o tlu u Vukovarsko-srijemskoj županiji obilježen je Svjetski dan tla. Podsjetimo, 5. prosinca 2013. godine jednoglasnom odlukom Organizacije za hranu i poljoprivredu na konferenciji u Rimu proglašen je Svjetski dan tla. Medijskom konferencijom namjera upravnog odjela za poljoprivredu Vukovarsko-srijemske županije bila je potaknuti sve na razumijevanju problema i uspješno gospodarenje tlom. Podsjetimo, nakon katastrofalnih poplava 2014. godine 17.000 hektara zemljišta u Cvelferiji je revitalizirano. U petogodišnjem planu je, kako se čulo, isto učiniti i s ostalim obradivim površinama na području Vukovarsko-srijemske županije. Plodno tlo oduvijek je bilo jedno od istaknutih simbola bogatstva slavonskog kraja. Najistočnija županija obiluje sa 149.000 hektara ovog prirodnog bogatstva. Sve ratarske kulture su zastupljene, no zbog poznatih kretanja u agraru, seljaci s istoka Hrvatske posljednjih godina okrenuli su se uljaricama. Pa da, ali evo za divno čudo, soja je nekako došla u vrh. Dogodi se vjerojatno za godinu dvije da će soja biti najviše na prostoru naše županije. Dakle, možemo slobodno reći, po nekih 30.000 hektara imamo kukuruza, pšenice, soje. Onda je tu repa s nekih 10, ječmovi sa 7-8, suncokret nekad 5, nekad 15, ovisi o cijenama, to je divno čudo koje je kod uljene repice, ali evo, nekako tradicijske kulture, no moramo priznati da soja iz godinu godinu raste. Uvažavajući plodored, seljak kalkulira i iz bogate slavonske crnice, uz primjenu agrotehnike i naklonost neba nastoje izvoći što više može. A zemlja daje ukoliko se i njoj da, i isto tako i s njom pažljivo postupa. I to je odavno poznanica s kojom se vode svi oni koji žive od poljoprivrede. Tako su uz ratarske na slavonskim njivama posljednjih godina svoje mjesto u mnogo većoj količini nego ranije pronašle i povrtlarske kulture, a među njima češnjak, grah te šparoga. Pa pokazao zadnje 3-4 godine da dobar dio malih gospodarstva tražeći svoje radne aktivnosti i svoje prihode skloniji su nekim intenzivnim proizvodnjama, da je tako da je počinjen pod češnjakom narasla nekih 100 hektara, pod grahom na 300 nešto, pod šparugom rastu, dakle tamo gdje se puno radi, gdje je puno veći ljudski, ajmo tako reći, i investicijski napor, ali gdje su rezultati po 5-6-7 puta veći nego u klasičnoj biljnoj proizvodnji, te površine rastu. Svaki pedalj zemlje iskorišten je. Veći sustavi veliku pozornost pridaju tlu, te ga sustavno i ispituju. Pedologija je iznimno važna jer tim analizama doznaje se što nedostaje zemlji i treba li tlo revitalizirati. U nekim članicama Europske unije poljoprivredni proizvođači bez potvrde o redovitoj analizi tla ne mogu ostvariti pravo na poljoprivredne potpore, pa čak bez analize tla nije moguće kupiti ni mineralno gnojivo. Ali bez sustavnog praćenja stanja tla i bez unapređenja plodnosti mi možemo vrlo uskoro doći u vrlo ozbiljne probleme u smislu pozitivnog prinosa i kako će. Razmišljaju li možda naši poljoprivrednici o svemu tome? Pa ja sumnjam da, zato što ipak to je mi samo jedini zadatak i jedno zanimanje biti poljoprivredni proizvođač i vjerujem da su oni svjesni što znači neprimjereno gnojiti, što znači neprimjereno tretirati pesticidima, što znači u nevrijeme obrađivati, što znači u nevrijeme deponirati stajski gnoj, ali evo, sila Boga ne moli, jer nisu svi sposobni ili dobro opremljeni sa strojevima. Znači, sam podatak govori da smo među prvim potrošačima mineralnog gnojiva u Europskoj uniji, a među zadnjima po prinosima govori da zapravo računica kod nas ne odgovara i da zapravo idemo u suprotnom smjeru, odnosno povećavamo se troškove, a ne dobivamo prinose koje trebamo. Mnogo je pogrešnih poteza kojima se slavonski poljoprivrednici vode pri obradi zemlje. Mišljenja je struka. Radi se o konvencionalnoj intenzivnoj proizvodnji gdje je zapravo stočni fond je uništen, nadoknađuje se mineralnim gnojima, intenzivnom proizvodnjom gdje zapravo plodnost tla u nas pada.
mnogi su mišljenja da mi imamo predivno i zdravo tlo, jel? Međutim, ono što je činjenica je da druge zemlje su taj proces okrenile, a mi još uvijek idemo u kontrasmjeru. Može se reći... Griješimo. Pa zapravo ugriješimo održivosti samog gospodarenja tlo. Pazite, ne možete dodavati dušik fosfor kao i samo na taj način gnojiti i očekivati da će to ići u nedogled. Plodored smo smanjili, kukuruz na kukuruz, duhan na duhan i tako dalje. Jednostavno takav vid sustava gospodarenja nije održiv. Izostavljanje zelene gnojidbe, no i paljenje žetvenih ostataka na poljoprivrednom zemljištu također su veliki problemi. Ipak, rješenje je sasvim jednostavno. Rješenje ovog problema vidim zapravo u edukaciji. Jednostavno, edukacija je ta koja svakog poljoprivrednika i, ajmo reći, nekako transfera znanja, savjetodavna službe i tako. Koliko su oni zainteresirani na ovom našem području za edukaciju? Ha, ne mogu baš pohvaliti se da je oduševljenje oko svega toga, no je u stvari pokazuju da oni koji su čuli, vidjeli, koji su imali priliku to iskusiti na svojim površinama, da rado postupaju po preporukama, da dobri pokazali postoje, ali opet brojni su poljoprivredni gospodarstva koji danas koriste poljoprivredno zemljište u našoj županiji je 5000, a oni koji su odgovorni možda je 1000. Tek podsjećanja radi, recimo kako je Vukovarsko-srijemska županija nakon katastrofalnih poplava provela program revitalizacije tala težak 2 milijuna i 200 tisuća kuna, u okviru kojeg je izvršena i edukacija korisnika s kontrolom plodnosti tla, mjerama popravka tla, kalcizacijom i sideracijom te pravilnom upotrebom stajskog i mineralnog gnojiva u svrhu revitalizacije poljoprivrednog zemljišta. Što se tiče samog programa revitalizacije, on iduće godine završava, obuhvaćeno je 16.800 hektara kontrolom plodnosti tla. Mjere su preporučene na 9.800 hektara, od toga 8.800 kalcizacije i 900 i nešto hektara zelene gnojidbe, odnosno sidoracije. Preporučeno je 42.000 tona karbokalka materijala, površivača tla da se doveze i aplicira tamo na oranice. Do sada je izvezeno 30.000 tona, tako da nam za nagodinu ostaje još 12.000 tona za odraditi. Što se tiče zelene gnojidbe i sidoracije, tu smo priču završili. Ukupno je bilo negdje oko 580 korisnika. Edukaciji poljoprivrednika najistočnije županije u budućnosti će se nastojati posvetiti mnogo veća pozornost, ističu naši sugovornici. Značajni koraci pri povećanju plodnosti tla učinjeni su i tijekom godine. U tlo se interveniralo i to ne samo hranjivim tvarima, nego se išlo i na smanjivanje kiselosti i povećanje humusa i rahlosti. Zapravo, napravljene su sve mjere potrebne za nesmetanu biljnu proizvodnju. U planu je da se u idućih 5 godina revitalizira kompletna površina obradivog zemljišta u granicama Vukovarsko-srijemske županije. Studeni prosinac za Slavonce znači i vrijeme svinjokolja. Mnogi su taj posao već obavili. Neke tek čeka. Donosimo priču iz virovitičkog kraja. Iako su iz zadnjih godina ljudi napustili, Slavonija i Slavonci i dalje žive za tradiciju. Početak prosinca uobičajeno je vezan za tradicionalno slavonsko kolinje, a obitelj Fijala iz Suhopolja drži se stare narodne izreke. Bolje da izumre selo nego običaji. A što se tiče svinjokolja, to je ono standardno svake godine, zimski period. Više vremena, hladno vrijeme. Hladno vrijeme, kobasice, kuleni, slanina, u to vrijeme se radi, to su takvi običaji. Pred kraj 11. mjeseca, znači to su nas, ima sad 3 obitelji, bilo je 4, jer moja sestra je otišla za Njemačku, tako da su oni sad, eto, na drugoj strani, jedna obitelj manje, ali svaki vikend do Božića, znači to je bilo 4 tjedna, počnemo, kako počne advent, tako i mi krenemo, svaki vikend smo kod jedne obitelji, jedni drugima pomažemo. Lijepa tradicija koju treba, eto, i
vi mladi koji su i djeca naša da nastave to, da se to i zbog kvalitete i života i svega ipak je domaće. Mislim da to treba da se nastavi. Svinjokolja je jedan od rijetkih običaja koji se do danas zadržao u izvornom obliku i dan danas predstavlja doživljaj, pogotovo kad je ekipa uigrana i noževi nabrušeni. Oštri noževi moraju biti kao britve, sablje i tako. Moraš se paziti da se ne poreže i čovjek i tako. Čvarci moraju biti na jednu veličinu sječeni i tako. Mi imamo običaj da dan prije popodne pokoljemo to i pripremimo sve i onda od ujutro kad krenemo, onda dok ne napravimo sve, od kobasica, kulena, obarotine, čvaraka, sve kompletno se onda završava, da. Meso za škrinju. Mjesecima Slavonci u svojim svinjcima uzgajaju svinje kako bi nakon što obave kolinje zimu dočekali punih pušnica i hladnjaka. Topi se mast, prave čvarci, kulenovi, slanine i ostale delicije. Prvo na sušenje idu kobasice, znači kulenove seke, meso se nasoli, slanina ostaje u pacu, par tjedana, ovisi koje manji komadi, ranije se vade, stavljaju se na sušenje, šunke i to kasnije, 6 tjedana se drži u pacu i onda se stavlja sušiti, a kobasice su već za recimo 3 dima u pušnici, one su spremne za, može se već konzumirati. Kod nas ženski poslovi su isključivo topljenje čvaraka, odnosno spravljanje masti. To radimo na način da znači prvo zagrijemo od stare masti jednu posudu i onda to stavimo dolje u koto. Na to idu izrezani čvarci koje lagano miješamo, moramo paziti na vatru, ne znam, onda kad puste mast, onda to posolimo. Kad se mast izbistri, tako su nas stari učili, znači sve to kažem, znači mora se izbistriti, onda se može početi cijediti. A nema, kažu, bolje masti, čvaraka i svih ostalih mesnih proizvoda od onih proizvedenih u vlastitome dvorištu. Meso ovo koje mi sada radimo, znamo s čim je hranjeno, kako je hranjeno, koliko je u škrinji nije godin dana smrznuto ili ne znam nija šta, ili došlo ne znam odakle, nego to je iz vlastitog dvorišta i to je nešto što daje posebno kvalitetu još to meso. Dok smo mi živi, još dok budemo mogli, to će biti tako, a za dalje nisam sigurna baš. Prestanak prakticiranja svinjokolje značio bi smrt još jednog običaja, jer se očuvanjem tradicije čuva veza između predaka i budućih naraštaja, a obitelj Fiala sigurno neće izigrati tradiciju. Toliko u ovom izdanju Zlatne doline. Poljoprivredne teme na programu su sljedeći tjedan u isto vrijeme. Hvala za pozornost. Doviđenja.